Tradicionalno najveselija sisačka manifestacija Božić u gradu započela je u punom sjaju. Milijuni lampica na sisačkom korzu blještava božićna jelka, adventski vijenac, simpatične kućice i štandovi, ali i velike kuglice našli su svoja mjesta u samom srcu Siska. Za bljesnu je i oživio cijeli grad kako bi Sišćanima, ali njihovim gostima, uljepšao vrijeme adventa. Zaključili smo da nema bolje prigode sa otvaranje klizališta i početak adventa nego dolazak Svetog Nikole. Poveo je sa sobom i svog prijatelja Krampusa kojeg smo brzo sredili, brzo otjerali. Srećno, bila su samo dobra djeca danas ovdje. Ni nema u Sisku druge djece nego dobre djece, tako da je Krampus brzo šmugnuo i Sveti Nikola se onda mogao dalje družiti sa djecom. Mame, tate, bake, djedovi, tete, strine su malo zastale na kuhano vino, malo na fritule. Malo smo se podružili, evo, vesela prigoda i tako ćemo nastojati sve do Božića i sve do Nove godine i zajedno ući u Novu godinu. Sveti Nikola, kojeg su kod sata dočekali brojni sisački mališani, uz prigodan koncert kazališnog benda i gradskih dječjih zborova, te nastup folkloraša iz sisačkog vrtića, ove je godine najmlađim Sišćanima jako zadovoljan. Bili su jako dobri cijele ove godine i zapravo baš zbog toga je bilo jako teško podnijeti sve poklone koje smo im za danas pripremili. U Sisku se svake godine za vrijeme održavanja ove manifestacije trude ponuditi nešto više i nešto drugačije. Ove godine, na radost velikih i malih zaljubljenika u klizanje, to je najveće klizalište do sada na trgu Bana Jelačića. Klizalište je primjereno sada i odraslima, ne samo djeci. Evo, kao što vidite, imamo klizaljke za najam. Najam je stvarno povoljan, 10 kuna je klizaljke i kližete se od 10 ujutro do 10 na večer koliko hoćete. I odlična je lokacija, budući da je ovdje pješačka zona, dakle kod sata će biti na fontani cijelo vrijeme pozornica, nastupaće i onda iza toga mogu doći, preći cestu sa roditeljima i doći na klizalište koje je zaista 15 puta 30 metara, mislim da ima dovoljno prostora za sve. Čak su mali hokejaši odlučili svaki dan, dakle za građanstvo će biti od 10 ujutro do 10 na večer, a oni će ujutro od pola 9 do 10 ujutro imati svoje treninge, tako da se malo prije samog otvorenja i početka leda u ledenoj dvorani zagriju i da ipak steknu neku kondiciju. Klizalište na otvorenom jedva su dočekali mali hokejaši iz sisačkog kluba hokeja na ledu. Stoga ne čudi kako su upravo oni otvorili i sezonu klizanja. Oni su zaista, da se tako izrazim, gladni leda, sa takvim veseljem i oduševljenjem su izklizali na, tako da mislim da je to najbolji pokazatelj koliko im znači ovaj led i koliko zapravo željno čekaju novu ledenu dvoranu. No, ljubav Sišćana prema sportovima na ledu rezultirala je i novim sportskim klubom. Ljudi bliski klubu, znači ljudi koji vole hokej, koji voli klizanje prije svega, odlučili su i napravili su, osnovali su klub, klizački klub koji se zove Zibeli, koji će se zapravo baviti umjetničkim klizanjem i brzim klizanjem. Znači, kroz u novoj ledenoj dvorani dobit ćemo mogućnost širenja priče, klizačke, sisačke priče. Kao dio Božića u gradu organizirana je i bogata ugostiteljska ponuda, a na štandovima se mogu pronaći proizvodi obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava kao i sisačkih gradskih tvrtki. Mislim da se nemamo šta posramiti ni pred većim gradovima što se tiče bogatstva ponude i kvalitete proizvoda, pogotovo kad govorimo o našem obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. No kako je Božić u gradu prvenstveno namijenjen najmlađima, niz događanja pripremljen je upravo za njih, od radionica do kazališnih predstava za djecu. I sve to i na otvorenom, ali i u sisačkim ustanovama, od radionica u knjižnici do predstava za djecu svake adventske subote u daskalištu. Božić u gradu prilika je da svojim nastupima najmlađi pokažu što su tijekom godine radili. No uz zabavu za najmlađe u oči Božića bit će zabave i za njihove roditelje, ali i sve ostale Sišćane. Zadnja tri dana smo predvidjeli koncerte za odrasle. Finale veliko će dakle biti u samu subotu pred Božić 23. gdje će nam Jelena Radman i ekipa iz Meritas, znači grupa Meritas, baš posebni božićni program sa božićnim pjesmama prirediti. Vjerujem da će biti poslastice i da ćemo se do dugo u noć svi zajedno družiti. U Sisku su spremni i za doček Nove godine na otvorenom kod sata. Sišćane će u najluđoj noći u godini zabavljati sisački bend Rusvaj uz vatromet točno u ponoć. No čarolija Božića u gradu neće stati jer manifestacija će trajati sve do 7. siječnja sljedeće godine, do kada će i raditi klizalište na otvorenom na trgu Bana Jelačića.